Prije svega hvala vam na dolasku i sve vas najsrdačnije pozdravljam. Nadovezat se na Ninu, dakle 4.5. se raspisuju izbori u Bosni i Hercegovini po neustavnom izbornom zakonu i bez izmjena izbornog zakona i djelomičnih izmjena Ustava koje je definirao i naložio jedini isključivi tumač Ustava u Bosni i Hercegovini, a to je Ustavni sud. I što će se na kraju dogoditi? Dogodit će se isto ono što se dogodilo 2018. godine, a to je da će se Hrvatima u Bosni i Hercegovini eklatantno pogaziti ne politička, nego ljudska i građanska prava. Da će se izabrati naš predstavnik u predsjedništvo, odnosno hrvatski član predsjedništva, čime će se Hrvatima onemogućiti njihovo ustavno pravo, konkretno ustavno pravo da se diže veto na zakone koji su štetni po vitalne nacionalne interese Hrvata u Bosni i Hercegovini, koje član predsjedništva mora pokrenuti i usvojiti Hrvatski klub delegata u Domu naroda. Dakle, toga su Hrvati bili lišeni u ovom proteklom mandatu aktualne vlasti i aktualnog nametnutog člana, hrvatskog člana predsjedništva, i to se želi ponoviti i na ovim izborima koji će biti raspisani 4.5. Što je ono što je danas na terenu? Dakle, mi kao Hrvati, odnosno kao politička nacija, očigledno iz izbora, iz iskustva izbora 2018. nismo naučili ništa. Tada konkretno ja osobno i politička grupacija koju predstavljam smo predlagali da se ide u dogovore oko izmjena ne samo izbornog zakona, nego izmjena Ustava, odnosno koncepta Bosne i Hercegovine kao države te godine, i da se ne ulazi u bilo kakve razgovore oko formiranja vlasti na bilo kojoj od razina nakon izbora 2018. godine, što je odbijeno i ušlo se u proces formiranja vlasti. Dovedeni smo sad u situaciju kakvu jesmo, da praktično politiku hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini definira kadrovska politika, odnosno da sva ona načela za koja se zalažemo kao hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, sva ona prava za koja se borimo, stavljena su u drugi plan, pa i u treći plan, usudi se reći, a ono što je stavljeno u prvi plan je kadrovska politika, sinekure, fotelje, odnosno stavljeno je ono što je u biti i najveća boljka trenutne politike hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a to je da su uskostranički interesi ispred interesa hrvatskog naroda. Da je to tako, ponajbolje govori činjenica da na vanjsko-političkom planu s aspekta Republike Hrvatske, politike Republike Hrvatske, politika prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini je postala politika dviju sestrinskih stranaka, odnosno dva HDZ-a, koji su podredili cjelokupnu politiku i međusobne odnose dviju država svojim interesima, i dovedeni smo u situaciju da danas plaćamo cijenu činjenici da je Zagrebu, odnosno službenoj politici Zagreba, puno bliži Brisel od bilo kojeg mjesta u Bosni i Hercegovini, bez obzira živjeli u njemu Hrvati ili ne. Stoga smo uvjetno rečeno s radošću dočekali i ove cijelu ovu diskusiju koju se vodi u ovom periodu između Ureda predsjednika Republike Hrvatske i Ureda predsjednika Vlade, zbog toga da se praktično uradilo u ovih par dana i tjedana više na internacionalizaciji hrvatskog problema u Bosni i Hercegovini nego ikada. Stoga pozdravljamo sve ove državničke poruke koje dolaze iz Republike Hrvatske, a koje dovode u pitanje odnose neke međunarodne Republike Hrvatske pod lupu situacije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, i činjenica da se do te mjere internacionalizira problem Hrvata u Bosni i Hercegovini nas raduje. Naravno, kasno, ali bolje kasno nego nikada. Da završim, dakle, mi smo sada dovedeni u situaciju da moramo ući u izborni proces, prinuđeni smo ući u protuustavan izborni proces, ali dovodimo se u situaciju da nakon
izbornog, provedenog izbornog procesa i procesa izbora u listopadu, ćemo dovesti Bosnu i Hercegovinu u jednu ogromnu političku krizu koju će sigurno zloupotrijebiti ovaj proruski element kako bi se fokus Ukrajine prebacio na Zapadni Balkan, i činjenica jeste da mi sve to dočekujemo nespremno. Stoga i ova današnja tiskovna konferencija, stoga i ovaj današnji okrugli sto, čisto da pokažemo i dokažemo da ima onih koji razmišljaju i gledaju strateški politiku hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, a ima i onih koji neće podrediti svome uskostranačkom interesu politiku koja se vodi u Bosni i Hercegovini i borbu hrvatskog naroda za ustavno pravnu jednakopravnost u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem.